poštenu ekipu radnika, skoro su promijenili trenera, također za kojeg imam poštovanje. Što se nas tiče, situacija je takva kakva je, nema izgovora. Ono što nas zanima, igramo na našem terenu, mislim da smo kvalitetniji, bolji i jedini cilj je pobjeda, koju se nadam se da ćemo ostvariti. Srećno na utakmici u nedjelju. Hvala.